Nastavljamo sa videom i prostite što ne mogu da sve snijem. Vidite, ovo je što ima sad dva dijela. Sad ću vam pokažem. Ovdje imamo, znači, za puhice, znači za ugarke, za čišćenje lica. Znači, ovo je super i efikasno, znači, djeluje. Čisti lice, znači ovo je izvrsno, izvrsno, izvrsno. Tamo dalje. Ovdje se nalaze, sapun crni koji ja sam sad koristim ali u toaletu. Ovdje se nalaze dva zalna sapuna Čajevca. Od Čajevca, znači u butlju ruže, jednom sam pokazivala. Trenutno sad tek koristim, pa ću onda tek poslije ostavili onaj sapun da probam. Ovdje ima isto i ona krema. Ovdje isto ima što sam uzmala u DM-u, isto može za ruke i za lice. Maska za lice, isto u DM-u što sam uzmala, znači ova se maska stavi i poslije se odlijepi. Nije kao one ostale maske što se nalijepije. I onda pošto samo sapereš vodom i to je to, nego skidaš je. I otkloni sve i super je. Ovdje je moja, znači, četkica koju sam uzmala u DM-u. Znači, lijepo da je očistiti lice, izmasirati, znači, pune super. Badova krema, piše za djecu, ali ja je posebno... Kozmetika s posebnom namjenom. Znači, što da vam kažem, ja to isto trenutno ovu kremu trošim. Jako je za djecu, znači, jer je super. Ima šta, znači, ova krema je za 5. Ovo je isto krema, imam još jednu kremu tamo, od limuna. I lijepo mriši i super, znači i za ruke i možete za noge koristiti, možete i za tijelo i za lice, a ja trenutno koristim za lice. I za ruke, a ponekad i za stopala, jer budu vam nježna stopala i budu super. E, ovdje također imamo od farbi. Ove kako se zove, ostali su, pa ja čuvam, ali to je nebitno. Ovo sam uzmala u DM maska za lice, znači dvije. Evo pogledajte, od C vitamina, znači super je i uživam u ovom maskama. Idemo dalje. E, ovo je druga strana. Ovdje je isto ona maska koja se odljepljiva. Ovo je maska 3-u-1, znači gel scrub mask. Znači, koju ne možete sačekati, ja čekam inače jedni 15 minuta. Ne gledam, znači to na vrijeme 5-10, nebitno je. Čekam 15 minuta ili najbolje 15 minuta čekati ili lijepo saperem toplom vodom. Ovo je znači washing gel, znači to ti kao sapun. Ja uzim sa mnom svojom četkicom što sam malo prije pokazila, što sam uzmala u DM-u. Pino nasapuniram sa tom četkicom. Znači izmasiram, očistim lice i brine predobro. Super očisti. Ovo je također isto dobro garnijer. I za skidanje šminke i za čišćenje lica. Ovo je jako dobar deo. Znači, djevojke, preporučila bi vam ovaj deo, znači kupila sam, mene je tatka donosila iz Slovenije, ali ja sam ga našla u DM-u i košta oko 5-6 maraka, tako nešto, ako možda ne i više. I imate i za noge. I super je, znači, znači ovo je najbolji deo što može biti lidera. Znači, kupujte ga, uvjerite ćete se sami koliko je ovaj deo super i predobar. Znači, preporučila bi vam. I ovo da čuvam toplomir
malo se čudim zašto baš otuvam, da tuvam baš ovdje, digitalni, kad zamjerenja temperature stavimo na pišti tit kad je gotovo i to je to. Ovo stavljam na kosu, kad stavljam maske, čistim lice, tako da bude lijepo da ne uprljam kosu i tako dalje. Jer meni pošto dolaze žene, cure, gospođe i tako dalje, ja im čistim licu, vršim čitavu kozmetiku lica, šminkam, lakiram nokte i tako dalje, da ne nabrajam. Idemo, nastavljam drugi video.